Kolegijum Savjeta ministara BiH, kojeg čine predsjedavajući Savjeta Denis Vizdić i njegovi zamjenici Mirko Šarović i Vjekoslav Bevanda, odlučio je da se sjednica Savjeta ministara odgodi za 7 dana. Danas je održana telefonska sjednica na kojoj su razmatrana hitna pitanja koja ne mogu čekati 7 dana. Šarović poručuje da nije riječ ni o kakvoj blokadi ili bojkotu od strane srpskih ministara. Zajednički smo se dogovorili, gospodin Zvizić, Bevanda i ja, da redovnu sjednicu pomjerimo za sljedeću sedmicu. O tome će Zvizić da obavesti članove Savjeta ministara. Danas smo imali samo telefonsku sjednicu Savjeta ministara za ona pitanja koja su vezana rokom, koja su neophodna, sva ostala bit će u utorak. Procijenili smo da je to zbog ukupne atmosfere bolja varijanta da Savjet ministara može sljedeće sedmice normalno da radi i da funkcioniše. Povodom otkazivanja redovne sjednice Savjeta ministara, predsjedavajući Denis Zvizdić poručuje da će se uprkos uzavreloj političkoj atmosferi ministri truditi da budu glas razuma. Moja poruka za unutrašnje odnose Bosne i Hercegovine je da moramo ići ka relaksaciji stanja, na smanjivanju postojećih tenzija. Moraju se usijane glave ohladiti, jer takmičenje u tome ko će dati radikalniju izjavu sigurno neće dovesti do rješenja. Rješenje je u institucionalnom dijalogu, u poštivanju ustava i kontinuiteta zakonskih rješenja. A što se tiče regionalne saradnje, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine će sigurno nastaviti saradnju sa vladom Srbije. Mi smo prvi susjedi, mi smo usmjereni jedni na druge i ne možemo naravno živjeti jedni bez drugih. Ministri iz Republike Srpske nisu došli na sjednicu. Lideri stranaka iz Saveza za promjene kažu da je neodržavanje današnje sjednice Savjeta ministara BiH opravdano, jer nakon parlamenta BiH i Savjet ministara čeka dalji razvoj događaja. Odlučili smo da gospodin Šarović kao kopredsjedavajući u ime ministara zatraži prolongiranje sjednice Savjeta ministara za sljedeću sedmicu. Dakle, to je još jedan naš doprinos koji se temelji na dva razloga. Jedan je da probamo da u predsjedništvu Bosne i Hercegovine rješavamo problem, dakle, u instituciji koja je pozvana, u instituciju u kojoj se očigledno pojavljuje kriza, i drugi je da bi omogućili jedan miran ton sjednice koja bi trebala da se desi. Dakle, to je razlog. Naravno, ima veze svakako sa revizijom, ali iz jednog, da kažem, posebnog osjećaja za sjednicu predsjedništva koja napokon treba da se dogodi, to je bio razlog zašto je došlo do prolongiranja sjednice Savjeta ministara. A ja mislim da najviše se očekuje razum od strane bošnjačkih političkih struktura, od gospodina Izetbegovića, da vidimo da li je zrelo vrijeme da pojedinci prestanu zloupotrebljavati zajedničke institucije Bosne i Hercegovine, a da i Savjet ministara i parlament Bosne i Hercegovine bude mjesto kojem ćemo tačno vidjeti da li možemo sa ljudima koji su snažno podržali odluku o reviziji, da li možemo da kreiramo neke nove dogovore. Ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić izjavio je Srni da Srbi u Sarajevu ministara BiH ne žele da učestvuju u radu ove institucije dok ne bude razriješen status u vezi sa revizijom presude u predmetu protiv Srbije pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu. On je naveo da treba vidjeti kako će se dalje odvijati situacija i da li će na zahtjev predsjedavajućeg predsjedništva BiH Mladena Ivanića biti održana vanredna sjednica predsjedništva u vezi sa revizijom presude.